Pa mislim, kao prvo, vidio sam u medijima da zastupnik Galoić tvrdi da nije moja krivnja, ali je moja odgovornost. To što je Gradska plina Zagreb opskrba zabilježila takve gubitke. Kao prvo, ne može biti moja kaznena odgovornost ako nema krivnje, to je valjda elementarno. Su elementarne činjenice uopće u nekom pravu, tako da me baš zanima vidjeti u kaznenu prijavu. Nadam se da ću vidjeti, da vidim kako se to sročilo i očito se radi o nekom političkom performansu. Jer ono što ja znam je da sam naslijedio, znači 4 dana nakon preuzimanja vlasti je potpisan štetni ugovor sa velikim opskrbljivačima od strane bivše uprave GTZO-a, a da je nama ostalo da saniramo gubitak od 360 milijuna kuna. I to tako da nakon što, iako smo imali zimu gdje nam jako puno poslovnih subjekata uopće nije plaćalo nove račune, mi nikome, ali nikome, nismo prekinuli isporuku plina cijelu zimu. Nijedan poslovni korisnik unatoč neplaćanju računa. I preživjeli to i apsorbirali gubitak. E, tako da, to je moja odgovornost, što je on, plinara opskrba, opstala cijelu zimu unatoč katastrofalno teškim uvjetima koje se nažalost naslijedile stare gradske uprave. A što se tiče njihove odgovornosti, postoji znači, i kontrola koja je napravljena od HERA-e, postoji interna kontrola. Mogu reći da je interna kontrola, sva dokumentacija koja je nađena u internoj kontroli je proslijeđena relevantnim nadležnim institucijama, istražnim, da utvrde da li postoji, kako kazano, odgovornost više uprave.